Poštovani gledatelji, dobro večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Aktualno, gdje večeras pričamo o općini Seget, turističkom mjestu nadomak Trogira. A naši gosti večeras su gospodin Mile Sorić, nezavisni općinski vijećnik. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. I gospodin Branko Pejaković, mještanin sa liste građana, možemo tako kazati. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, hvala. Mi smo, naime, dragi gledatelji, zvali i druge oporbenjake iz te općine koje već ima 22 godine na čelu jedan načelnik, član HDZ-a, gospodin Vinko Zulim. Međutim, niko od oporbenjaka od 13 vijećnika, od kojih je 8 HDZ-ovih, 3 SDP-ova, jedan nezavisni, jedan sa liste Zavjeta za Hrvatsku, nije se odazvao osim gospodina Sorića. Ja vam zahvaljujem na dolasku. A evo, ja vama na poziv. Gospodin Sorić, što se uopće događa u općini Seget? Svi znamo da imate jednog načelnika od samog osnutka općine od 93. Tako, od 93. Vinko Zulim, kažu da on lokalni šerif. Istina ili ne? A čujte, definitivno jest i mogu vam kazati da prije 10-15 godina bio sam više opterećen time, a manje opterećen činjenicom zašto je to tako. Danas više nisam opterećen ni aktualnom vlašću, ni samim gospodinom načelnikom, odnosno njegovom osobom. Više razmišljam o tim ljudima koji uporno glasuju za nešto što se godinama ne provodi. Mi možemo samo sa svoje strane uspravnoga čela, kako se kaže, upozoravati na sve ono što ne valja, biti aktivni na vijeću, predlagati konkretne projekte, konkretne zamisli, ko što to kontinuirano radimo, a sve ostalo prepuštamo građanima. Čujte, naša nezavisna lista je počela 2001. Mi se nikad nismo dodvoravali građanima u smislu da smo nešto obećavali ili da smo odrađivali, kako se to već u malim mjestima zna dogoditi, ulicu po ulicu, kuću po kuću, nego smo radili proaktivno, pozitivno se odnoseći prema mjestu u kojemu živimo, jer imamo ozbiljne namjere. U tom mjestu živimo i po svemu su... Znakovito da ste odvjetnik, da ste 2009. pokušali biti kandidat za načelnika, međutim niste prošli. Dalje, 2009. je bio sam kandidat za načelnika općine Seget. Gospodin Zulim je pobjedio sa razlikom od nekakvih 10%, čini mi se. I međutim, kad se uzme u obzir sama brojčana, neću reći nadmoć, ali broj građana koji su glasovali za njega u odnosu na mene, onda vi vidite da sve ono što mi govorimo, sve ono što mi kontinuirano upozoravamo, da ne možete, a da ne osjećate razočaranje i frustraciju. Znači, ja nisam došao u studio pumpati nekakav lažni optimizam. Došao sam otvoreno razgovarati. Ne želim imati stav da želimo pokazivati neku demonstraciju moći, da želimo, kako bih se izrazio... Vidite, vi ste prava oporba, ali nemoćna. Vi praktički ne možete ništa promijeniti, samo možete kritizirati, predlagati, ali nije moć u vašim rukama. Evo, reći ću vam to na drugi način. Kao što sam već kazao, mi se ne dodvoravamo biračima. Mi imamo svoj bazen birača za koje uopće ne mogu kazati zašto su glasovali za nas. Mi nikome ništa nismo konkretno obećali, mi nikome ništa nismo dali. Mi nikome nismo dali bakalar, nikome nismo dali 100 kuna, a vjerujte mi, zaustavljaju me ljudi na cesti i govore mi takve stvari. I otvoreno mi govore, a što ćeš mi ti dati? Ti mi nećeš dati ništa, pa zašto ću onda glasovati za tebe? Znači, imate problem u općini Seget kad imate ljude koji glasuju po savjesti, kako god glasuju. U biti je posrijedi ideologija, uvijek je to tako i ja to poštujem. Međutim, imate ljude, kao što sam vam malo prije spomenuo na hodniku, imate ljude kojima je važnije da im općina besplatno sredi nekakav kanal za odvodnju kojeg oni sami mogu srediti za 100 eura ili za 1000 kuna. I taj njihov mali privatni interes, da ne upotrebljavam teže riječi, im je primarniji od, recimo, dvorane koju nemamo. Svake godine mi u proračunu predviđamo sredstva za izgradnju i dvorane i za izgradnju, spominje se i ta vodoopskrba u Zagori, nesretna vodoopskrba
mi moramo o njoj govoriti u 2016. godini, što je tužno. Da, mnogi problema. Sad ćemo pitati gospodina Pejakovića, evo, vi ste mještanin Segeta. Recite mi uopće, kakva je ocjena života u Segetu? Mnogi ističu kako je mjesto ostalo negdje u 20. stoljeću, da je zapušteno, da praktički nema nikakve budućnosti, osim tek dva predizborna semafora. Zašto predizborna? Slušajte, ima istina o tome. Ja znam da je u predratnom situaciji Seget vrlo visoko kotirao na listi ostvarenog dohotka, znači bruto nacionalnog dohotka po stanovniku. To je logično. Imao je hotel Medenu, atraktivan hotel, jako veliki broj turista. Sezona se bila protegla u tom trenutku na preko 4,5 do 5 mjeseci. Danas imamo jedno tužno stanje. Dakle, stanje u kojem praktički ni tog turizma više nema. A ni jedan preduvjet se ne stvara da bi mogli računati ta temeljna grana da se malo reanimira i dođe na nivo koji bi trebao. Evo, najbolji je dokaz da u turističkoj anketi koju je Večernji provodio prije godinu ili dvije, Seget je bio na pretposljednjem mjestu. Dakle, dovoljno. To je dovoljan odgovor. Možete mi reći ocjenu, na primjer, je li to stvarno ono minus dva ili tek jedinica? Slušajte, ja sam igrom slučaja imao susret i kontakt više manje sa svim općinama sa prostora Dalmacije. Vjerujte mi, kad sa tog aspekta dajem ocjenu, onda ni jedinica nije znači, nema velika je ocjena. Jedinica velika. Zašto? Zato jer su aktivnosti koje bi trebale se provoditi vrlo, vrlo, vrlo usporene i vrlo rastegnute. Da. Gospodin Sorić, kako izgleda uopće te sjednice općinskog vijeća? Naime, HDZ ima većinu, sve što oni predlože mora proći. Kako uopće vi možete nešto predložiti kad, koliko znam, jedan vijećnik uopće ne dolazi na sjednice? I namogućavam da imate trećinu da nešto uopće suvrsti na dnevni red? Bez obzira na to, mislim da se ne bi ništa promijenilo na tim sjednicama vijeća. Sasvim je legitimno sa strane vlasti koja ima većinu u vijeću da uredno izglasavaju odluke koje smatraju ispravnima. S druge strane, nama ne preostaje ništa drugo nego da predlažemo neke naše projekte i da predlažemo neke odluke za koje smatramo da ih već dugi niz godina, da ih je već trebalo u biti napraviti. Šta se dešava na vijeću? Na vijeću se dešava takva rasprava koja je ispod bilo kakve razine civilizirane komunikacije. Meni je žao što se te sjednice ne snimaju, da televizija ne prati te sjednice. Još sam žalosniji s time što vijećnici vladajuće stranke, koji dakle poslušno dižu ruke za te i takve odluke koje, ponavljam, oni legitimno izglasavaju i to treba poštovati, čak što više, puno tih odluka i sami podržavamo ako su odluke normalne i ako bismo ih i mi sami da imamo priliku obnašati vlast koje bismo mi sami donijeli. Međutim, primjećujem nedostatak petlje kod tih ljudi, jer ja pričam privatno na ulici, u kafiću sa tim istim ljudima, tim istim vijećnicima vladajuće stranke i ja sam čak što više u dobrim odnosima sa svima njima. Nemam o nikome loše mišljenje. Mi otvoreno razgovaramo o svemu na najnormalniji mogući način. I kad ja privatno razgovaram tim ljudima, mi se u svemu slažemo. Oni čak meni izražavaju određenu nelagodu time što su oni na sjednicama u situaciji u kakvoj jesu. Di oni u principu moraju imati, oprostite, ali ja nemam drugi izlaz, glavu dolje, a ruku gore. Što mi oporbeni vijećnici trpimo na sjednicama? To su vam uvijek rasprave o partizanima i ustašama, nezaobilazne, svaki put. Zato mi je žao što se te sjednice ne snimaju, pa da svi imaju priliku to vidjeti. Ja osobno ignoriram takve stvari koje se izvode sa strane gospodina načelnika i pokušavam da me ne ometu u onome što predlažemo na vijeću. S druge strane, imate odluke koje treba svakako podržati. Imate bezbroj odluka o svakodnevnom životu. Imate odluka o primjerice o vatrogasnoj zaštiti. Imate odluka o svakodnevnom funkcioniranju općine koje bi i SDP donosio da je na vlasti.
takve odluke redovito podržavamo. Znači, veliki broj odluka vladajuće stranke smo mi sa strane nezavisne liste podržali. Zato jer glasujemo sukladno vlastitoj savjesti. Druge odluke koje se prvenstveno tiču proračuna i nekih bitnih stvari što se tiče financiranja, u pravilu ne podržavamo i oko toga se lome koplja na vijeću. Gospodin Pejaković, negdje Seget ima do 5000 stanovnika. Većina kažu da su nezadovoljna. Međutim, vi kao čelnik Hrvatskih voda mogli ste dosta pomoći, evo, konkretno bar za tu infrastrukturu, konkretno bar za dio Zagore koji apsolutno nema vodu. Je li vas načelnik ikad kontaktirao ili želi iskoristiti to vaše znanje? Slušajte, načelnik je sa institucijom, znači Hrvatskim vodama, bez obzira da li sam u tom momentu bio ja ili moj slijednik, kontaktirao. Ali aktivnosti koje se rade se svode na forum. Dakle, jednu godinu se radi geodetska podloga, nema dovoljno sredstava, pa se druge godine dofinansira taj dio nedostajući, pa se treće radi neki idejni projekt i tako dalje i tome slično. Međutim, vodovod se ne gradi. Dakle, tu je problem. Gledajte okružje u kojem živimo. Sve su to, mi kažemo, vlaške općine. Dakle, Primorski Dolac ili bilo koja općina koja nas dodiruje, svi su riješili više manje vodoopskrbu. Vrlo korektno. Zašto onda problem u Segetu koji je praktički turističko mjesto? Pa vidite, ja osobno mislim, neću se vraćati na prošlost kako je 74. donji dio Segeta dobio vodu. Isto, zahvaljujući privatnim inicijativima, ljudi koji su s tog prostora, dakle, prošla svršena vremena, ali imam osjećaj da su tu neki drugi interesi u pitanju. Naprosto se te ljude sa nekim jeftinim pridobijanjem za cisternu vode koja mu ljeti donosi, dobiva kao glasače, a stalno ljudi su u uvjerenju da će voda doći, ali to godinama slušamo, voda ne dolazi. Voda može doći. Ali bar sad imamo priliku za EU fondova infrastrukturnih uzeti taj novac upravo za vodovod. I konkretno nemate ni kanalizaciju? Pa vidite, i za EU fondove sad je idealna šansa. Iako je Hrvatska potpisala papir u kojem se obvezuje to riješiti u nekim duljim rokovima, nema nikakvog razloga da se sad ne počne to raditi. Međutim, papiri moraju biti pripravljeni. Papiri još uvijek nisu napravljeni na onom nivou koji to traže financiranje od strane fondova. Gospodin Sorić, što je sa proračunom? Bio je rebalans za 2015. Kakav je ovaj za 2016? Uvijek kažemo, proračun mora biti razvojni i socijalni. Kakav je kod vas? Pa, moram kazati da proračun u općini Seget, nažalost, nije ni razvojni, a socijalni definitivno jest, samo bi nam za taj drugi aspekt trebala jedna posebna emisija, a objasnit ću ukratko šta želim kazati. Najprije da počnem sa proračunom za 2016. godinu. U općini Seget imate jednu zanimljivu pojavu da se svake godine planira proračun koji je praktički neostvariv. Znači, vi imate planirani proračun od preko 30 milijuna kuna, 35 milijuna kuna svake godine. A svake godine vi imate ostvareni proračun koji u rasponu od 9 do 13 milijuna kuna. Znači, praktički duplo je napuhan, što bi rekli. Ne znam iz kojeg razloga se to radi. Objašnjenje je uvijek da se planira teoretski računat na određena sredstva. Međutim, ako ta sredstva ne dođu, da nije problem napraviti rebalans, što se redovito svake godine i radi. Međutim, mi kažemo, ok, ako je to tako, možemo obrnuto razgovarati, možemo posložiti realno stvari, pa ako se dogodi to na što vi računate, onda ćemo rebalansom povećati proračun. Ista stvar. Ne znam što bi se to trebalo dogoditi da bi proračun koji je realno je predviđen sa 11-12 milijuna kuna, mogao doći na 30 ili 35 milijuna kuna. Što se tiče proračuna i punjenja njegovoga, kroz ovih narednih 4-5 godina, tu se pokazuju nekakve pozitivne tendencije. Znači, ako mi dopustite, samo bi se osvrnuo na zadnjih 4-5 godina. Za 2010. godinu ostvareni proračun je bio 10,6 milijuna kuna. Za 2011. 10,1, za 2013. 11,4, za 2014. čak 13,6 i tako dalje. Znači, vidi se tendencija porasta ostvarenog proračuna. To je prvenstveno zbog toga što smo sad dobili, hvala Bogu, Marinu, i što se proračun puni od ove nefinancijske imovine, dakle koncesije, zakup, vjetrenjače i tako dalje. Međutim,
drugu stvar želim napomenuti. Do 2013. vi ste imali manjak u proračunu koji kad se zbroji iznosi oko 3 milijuna kuna. A 2014. Vi imate višak od 2,5 milijuna kuna i za 20% manje izdatke u odnosu na raniju godinu. Međutim, u čemu je problem? Problem je u tome što je 2013. godina bila izborna godina. I ja ću sad iznijeti činjenice, a vi i naši gledatelji neka izvedu zaključke. U 2013. izbornoj godini bili su najveći izdaci. Ti izdaci, oni se dijele naravno na rashode za zaposlene koji su iz godine u godinu nepromijenjeni. Oni se vrte otprilike nešto manje od 3 milijuna kuna i to je u redu. Međutim, vi imate materijalne rashode nešto manje od 5 milijuna kuna, imate naknade građanima 1 milijun kuna, imate ostale rashode oko 2 milijuna kuna, a od toga su vam velika većina tekuće donacije. Ma što to znači? E sad, nas tu najviše muče ovi materijalni rashodi koji su bili posebno veliki u izbornoj godini i to ukupno 3 milijuna kuna za usluge tekućeg i investicijskog održavanja. Samo da usporedimo, znači 3 milijuna kuna se ide na plaću poslanika u općini, tako znači 33% otprilike proračuna i toliko išlo se građanima, a vi ne znate zašto. Ovako. Naknade građanima 1 milijun kuna, ostali rashodi nešto više od 2 milijuna kuna. Te naknade građanima to su u principu različita socijalna davanja. Međutim, kad vi idete razlagati ta socijalna davanja, onda u tim socijalnim davanjima vi vidite koliki dio ide na nešto što nije pokriveno, uvjetno rečeno, standardnim socijalnim davanjima. I onda se mi svi skupa pitamo koja je to kategorija na koju ide taj novac. Ja ne znam odgovor na to. Ili ima neke odluke na općinskom vijeću, ili ima odluke načelnika? Odluke sasvim uredno postoje. Međutim, ne možete vi donositi za svaku konkretnu pomoć pojedinom građaninu po na osob odluku. Dakle, odluka pokriva načelno ponašanje, odnosno utrošak tih sredstava i to je u principu to. Recimo, gledajući ovu predzadnju godinu, 2014. uočavamo nekoliko vrlo bitnih stvari. Ovo sam vam kazao. Ukupni prihodi su veći od rashoda i to za 2,5 milijuna kuna, što je pozitivno. U 2014. 20% su prihodi veći nego 2013. što je posebno zanimljivo, jer je recesijska godina, ali nećemo u to sad ulaziti. Prihodi od imovine su se udvostručili u odnosu na prethodnu godinu, upravo zbog ovih pozitivnih kretanja u gospodarstvu. Međutim, dakle, općina ima novca, međutim, na što se onda moramo fokusirati? Moramo se fokusirati na rashod, a rashodi su u 2013. bili najveći. Ja sam gledao primjerice izdvajanja za stipendije. Gledajući unazad nekoliko zadnjih godina, njih ni prije 2013. ni nakon 2013. nije bilo. To je 2013. izborna godina. Tako, 250.000 kuna za stipendije. Pozitivno. Nije da niti jedan student više nije nastavio nakon 2013. Eto, drago mi je što ste to rekli. Dakle, to je svakako pozitivno. Mi podržavamo utrošak dijela sredstava na tu svrhu, ali se opravdano pitamo što je bilo sa 2012. što je bilo sa 2011. i što je bilo sa 2014. i 2015. Je li to znači da vaši studenti nakon 2013. ništa nisu dobili za stipendije, ni za, konkretno za prijevoz? Ja iz proračuna ne vidim da je kuna nakon 2013. utrošena za tu svrhu. Možda se varam, ako se varam ja se ispričavam izrađivaču proračuna, ali prema onome što ja, prema podacima kojima ja raspolažem i prema onome što sam vidio, to je tako. Gospodin Pejaković, vratit ću se s vama nekako tu priču infrastrukturnih projekata. Kako ali ispričavam se, ako mogu samo komentirati nešto o proračunu. Samo kažite. Ja ne mogu kritizirati odluku koju je općinsko poglavarstvo, odnosno općinsko vijeće, usvojilo prilikom legalizacije divlje gradnje. Ali Seget je jedna od rijeđih općina koja se galantno toga te naknade odrekla. Uzmite s druge strane recimo Vir.
koji ima enormno visok prihod od legalizacije objekata. Dakle, i to je bilo negdje oko izborne godine, koliko se sjećam, nemojte sada da ne pogriješim, ali to je politika koja se provodi, čujte, to je tako. Znači, prihod se mogao povećati i određene aktivnosti su se mogle napraviti. Je li to dobro ili ne, neka ocijene građani. Bilo bi dobro da se to što je prihod taj, ajmo reći neki način, riješen, ali bilo bi dobro da taj prihod ide dalje u budućnost općine, to što općina, evo ja ću vas sad to ponovo pitati vezano za infrastrukturne projekte, nema kanalizaciju. Pa kanalizacija je posebna priča i to vrlo duga priča. Počela je sa davno ranije zamišljenom idejom da se Ekokaštelanski zaljev realizira kao projekt na cijelom prostoru bivše općine Split, Kaštela, Solin i Trogir, tada je Trogir bila jedinstvena cjelina i morala je cijeli taj prostor pokriti. Princip je bio solidaran na način da svi plaćamo povećanu cijenu kubika vode. Drugim riječima, infrastruktura koja se trebala graditi je bila upravo najveća na onom prostoru koji nije bio izgrađen. To je između ostaloga i Seget. Šta se dogodilo? Eko projekt je realiziran praktički na cijelom prostoru, na Segetu nije. Postavlja se pitanje zašto? Iz jednog naivnog, banalnog razloga, općina u tom trenutku nije htjela dati jamstvo. Šta će se dogoditi ako turistička sezona zakaže i ne proda se onolika količina vode na koje je izrađen reciprocitet vraćanja sredstava uloženih. Načelnik nije htio izdati, on zna razloge i praktički projekt nije realiziran. Evo, sad imamo sreću i ja moram naglasiti i povećanu aktivnost i općine na tom dijelu, da će se najvjerojatnije za fondove moramo do 2018. po potpisanom ugovoru izgraditi kanalizacijski sustav. Dobro, to baš nije tako, započeti gradnju. Svi papiri se pripremaju i općina nam je sad u ovom trenutku pomogla da se prostorno-planska dokumentacija adaptira za postojeće stanje kako bi se građevinske dozvole mogle izdati. Dakle, kreće nešto. Ali mi još uvijek plaćamo, kao stanovnici Segeta, povećanu cijenu vode za uslugu koju nismo dobili. Mislim, to je... Je li moramo do 2018 imati vodovodnu mrežu kompletnu uz kanalizacijsku? Pa, kod kanalizacije postoji pojam takozvanog aerala na kojem se rješava. To su pravila Europske unije. Oni na jednom prostoru žele trajno riješiti taj problem. Znači, tamo gdje idemo sada sa projektom kanalizacije, u slučaju da nije došla voda ili ako vodu treba radi starosti adaptirati, presložiti itd., rješava se ovim projektom. Znači, možemo slobodno reći, cijeli donji horizont na kojem će biti riješena kanalizacija, bit će riješena vodoopskrba. Zagora nije obuhvaćena s tim. Znači, opet ostaje u zapečku. Ostaje, ali to ne znači da projekt Zagore se ne može nominirati kao zaseban projekt i riješiti na korektan način. Gospodin Sorić, kažete proračun je uvijek napuhan pa se vratite na neku sredinu od 11 do 13-15 miliona kuna. Što je sa kreditima i zaduženjima općine? Imate li neka zaduženja, imate li neke kosture iz ormara? Pa na svu sreću nema. Eto, to je jedna pozitivna stvar i jedan nus efekt činjenice da proračun nije razvojni. Naravno, mi u šali znamo kazati da bilo bi bolje da smo zaduženi do grla, pa da onda taj novac investiramo u projekte, pa da smo nešto i napravili. Ali evo, nema ni jednoga ni drugog. Vi kao poslovnjak vjerojatno imate ideje za projekte. Što bi to trebalo općini Seget? A vidite, ovaj projekt koji opet realizira ustanova Eko Kaštelanski zaljev obuhvaća izradu kanalizacijske mreže, ali naglašavam, kanalizacijska mreža je jedan od uvjeta, jedan od objekata infrastrukture. Bolje da vam ne pričam, prolazili ste kroz Kaštela, kroz Trogir. Ove dane kad se realizira kanalizacija, to se raskopa sve živo i to je nemoguće živjeti u tom kratkom razdoblju, međutim, malo se trpi da bi imali bolju situaciju. Meni osobno, kao građanin, je žao što se ogroman zahvat radi i ne koristi se šansa da se položi i ostala infrastruktura koja u tim istim cestama za sada ili je neuredna ili je nema. Evo, plinifikacija je došla do Dugopolja, najavljuje se vrlo čvrsto da će doći do Splita. Zar nije sada šansa kad se raskopaju sve ceste, a kanalizacija je najveći zahtjev daje za dubine, širine i tako dalje zahvata, da se napravi taj dio. Međutim, to se treba nominirati zasebnim projektima. Projekt koji financira Europska unija za vodu i kanalizaciju je jedna cjelina. Ali nema razloga, evo vam najbolji primjer, šetnice, Lungomare.
koji bi trebalo napraviti. Seget je napravio i to moram pohvaliti, to su one ocjene o kojima smo razgovarali. Već je ranije izradio šetnicu od Segeta do hotela Medene. Međutim, treba je nastaviti preko autokampa, skroz oko Seget Vranjice do magistrale. Na drugu stranu spojiti s Trogirom. Zamislite što bi značilo za turizam u tom trenutku kada stari bračni parovi Englezi dođu u zimu, šta imaju raditi, mogu šetati, imati jednu divnu šetnicu, biciklističku stazu, klupe za odmor, elektrificirati taj dio, ali treba napraviti čitav niz malih programa koje bi mogle koristiti temeljno rješenje koje je možda 90% investicije. Ova nadogradnja je daleko jeftinija. Vi sad ovdje iznosite brojne detalje, brojne projekte, međutim, kako mještani Segeta to ne vide? Kako i dalje ostaju taoci, možemo tako reći, aktualnog načelnika? Pa ja moram reći, gledajte, kad se neko prihvati takve funkcije, on mora biti kreativna osoba. Imam jednog kolegu, nije nikakva greška, niti ga hvalim, ali on je načelnik općine Postira. To je nevjerojatna ekipa koja vrlo složno radi. Različite stranke, ali rade. Rekli su, mi smo stranka Postira. E, to bi ja volio doživjeti u Segetu. Da svi izabrani vijećnici, bez obzira li lijeva opcija, desna ili evo nezavisni kandidati, ali da stvarno rade da postavimo jedan cilj i da težimo ka tom cilju. Ali to je zadatak općinskih vijećnika. Tako, trebalo biti. Da smo se li svi kao recite. Samo bi još jednu stvar htio se nadovezati kad razgovaramo o proračunu. Dakle, zaključak kretanja proračuna je do razdoblje do 2013. i nakon 2013. Vi ste do 2013. imali ukupno otprilike manjak od 3 milijuna kuna. Nakon 2013. vi taj manjak pokrivate time što je 2014. i 15. puno bolja što se tiče prihoda, a rashodi su smanjeni za 20%. I sad ćemo mi, ovo je sad 2016. i sad mi tu dolazimo uvjetno rečeno na pozitivnu nulu. I sad se ja pitam što će se dogoditi dalje. E sad ako nama ide idući izborni ciklus 2017. i ako će 2017. biti repriza 2013. godine, onda mi opet imamo 3 milijuna kuna manjka. I stalno iznova. Šta hoću kazati? Hoću kazati da je proračun na način na koji je sad koncipiran i na način na koji se sve to danas odvija, on nije razvojni. On služi samo održanju općine i vlasti. Moram tako kazati. Takav je moj dojam. Jer ako vi imate suficit, a mi ga imamo, ako vi nemate kredite i dugovanja, a mi to nemamo, to su sve pozitivne stvari koje općina Seget ima, onda bi bilo normalno taj suficit akumulirati, planirati akumulaciju tih sredstava iz godine u godinu i iskoristiti ta sredstva za neka ulaganja, za projekte koje smo uostalom i mi predlagali i redovito bismo onda bili, ja osobno, da ne kažem, ismijani na vijeću. Što je u proračunu predlagano za projekte? Evo, znači, u proračunu stalno se spominje ta famozna dvorana. To nije sporno, barem načelno svi to želimo. Spominje se vodoopskrba Zagore, ni to nije sporno, svi to želimo. Ponavljam, kad razgovaram sa vijećnicima vladajuće stranke, na ulici ili u kafiću svi se slažemo oko svega. U vijeću se odjednom ne slažemo oko ničega. Ja ne znam zašto je to tako. Ali svima je interesu da bude što bolje u sebi. Slažem se. Ali to je pitanje koje bi trebalo adresirati na njih. Ja vam govorim činjenice. Kad me pitate za projekte, spomenuo sam vodoopskrbu Zagore. Kolega je spomenuo šetalište između Segeta i Trogira. Ja sam na vijeću nekoliko puta spominjao 2-3 zanimljiva projekta oko kojih bi trebalo poraditi i bio, ponovit ću, doslovno ismijan. Predložio sam da se s istočne strane stare jezgre Segeta planiraju određene garaže, podzemne garaže, u svrhu planiranja te stare jezgre i neposredne okolice kao jedne velike pješačke zone. Kako bismo isfinancirali taj projekt? Naravno, ne u jednom mandatu. Zato bi bilo potrebno više mandata. Ali nema veze. Treba startat. Svi trebamo imati isti cilj, a ako smo normalni, imat ćemo ga. I naravno, angažirati
struku koja će pribaviti sredstva Evropske unije. 70% sredstava Evropske unije, 10% jedinica lokalne uprave i samouprave, 10% županija, 10% država. Zatim, predložio sam da se u prostornom planiranju predvidi uređenje padine Vlaške za nekakvu gradnju. Sad vidim, to uopće nije obuhvaćeno prostornim planom. Ja sad vidim u medijima, konkretno na internetu, da jedna velika grupacija planira na padinama Vlaške graditi nekakav horizont resort, ako se ne varam. I sad mene to podsjeća na klasičnu priču koja se dešava, možda ne samo u općini Seget, gdje imate jednu zanimljivu ideju, imate privatnog investitora i s njegove strane inicijativu i onda on dolazi u općinu. Umjesto da je situacija obrnuta, da općina nudi ideje, da ona privlači kapital i da općina u biti te privatne investitore pita što vam treba. A ne da privatni investitor dođe u jedinicu lokalne uprave i samouprave i da on onda predloži određeni projekt, a da onda netko tamo razmišlja ima li on ili nema osobno što od toga. To je rak rana svih jedinica lokalne uprave i samouprave. I evo, da ne ide nadugo i na široko, predložio sam uređenje Vidikovca na brdu Svetog Ilije, koje se nastavlja na jedan odličan projekt, a to je staza zdravlja. Znači, izgrađena je staza zdravlja koju i dan danas ne samo turisti, nego i mještani Segeta koriste i ona vodi do brda Svetog Ilije. Tu je povijesna crkvica i to je odlično mjesto za nešto tako. Znači, imate prijedloga, ali mi moramo napraviti pauzu. Ali moramo razgovarati o partizanima i ustašama. Nećemo se vraćati za taj dio. Poštovani gledatelji, vraćamo se nakon kratke pauze. Ostanite dalje uz nas. Vraćamo se za 2-3 minute nakon reklamnog bloka. Višegodišnje iskustvo, vrhunski, najučinkovitiji tretmani, Beauty Centar Gorica. Zablistajte uz trajnu šminku. Pomladite se tretmanima laserom, sve nepravilnosti i problemi na koži postaće prošlost. Uklonite kapilare mikrovalovima, a bore, ožiljke, strije ili celulit Carbox terapijom. Neželjene će dlačice nestati nakon tretmana laserom ili depilacije šećernom pastom. A višak kilograma se istopiti uz kriolipolizu, kavitaciju, radiofrekvenciju ili tretman HIT uređajem Hidrokolon. Vaša adresa za blistavi izgled, Kuća zdravlja i ljepote Gorica. Nemojte se bojati budućnosti. Voli život koji živiš. Ustanova None. Eurocontego, pouzdani siguran partner privatnim osobama, tvrtkama i ustanovama koje žele sigurniji život i poslovanje. Detektivska agencija, zaštitarska tvrtka i dojavni centar u Splitu, Matice Hrvatske 22, telefon 480511. Eurocontego. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12.
Tvrtka Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca. Organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. Ekspert Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ Ekspert. Izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ Ekspert Kralja Zvonimira 103. Vrste radova na fasadama kuća, zgrada, apartmanskih naselja i poslovnih centara. Iskustvo rada na više od 5000 objekata. Završni radovi, unutarnje i vanjsko žbukanje, sanacije i postavljanje toplinskih fasada na području cijele Hrvatske. Visoka kvaliteta i profesionalnost, kvalitetni, provjereni i atestirani materijali, vlastita oprema i mehanizacija. Posjetite naš veliki prodajni centar građevinskog materijala u Dicmu ili nas potražite na jukic-dam.hr. Poštovani gledatelji, želim još jedan put dobroveće. U drugom su dijelu emisije Aktualno, gdje večeras pričamo o općini Seget. Naši gosti su gospodin Mile Sorić, općinski nezavisni vijećnik, i gospodin Branko Pejaković, mještanin sa liste građana, možemo tako to nazvati. Gospodin Sorić, kažete, proračun je veoma veliki problem. Sama situacija u općini Seget u tom proračunu koji praktički nije razvoj, više socijalni, međutim, mene interesira što je sa prostornim planom. Ako nemate dobar prostorni plan, nema ni razvoja. Tako je. Loš prostorni plan koči investicije. Prije 10-12 godina, 2004-5. donesen je prostorni plan uređenja u općini Seget. U njemu je u tekstualnom dijelu regulirani su njime uvjeti gradnje i sve skupa što treba biti regulirano što se tiče prostornog planiranja. Općeniti dojam je da je on dosta rigidniji od nekih planova susjednih općina ako ga se uspoređuje sa prostornim planom Trogira, posebno ako ga se uspoređuje sa prostornim planom okruga ili Rogoznice, ali to je manje važno. Nakon toga je općina pristupila donošenju urbanističkih planova uređenja za svaki pojedini dio općine. Tim urbanističkim planovima uređenja u principu rješavaju se zone i rješava se infrastruktura. Mi smo još 2010. upozoravali na čitav niz stvari koje nisu dobro riješene po našem mišljenju u tim urbanističkim planovima uređenja, a ovdje bih izdvojio dvije ili tri najvažnije stvari. U tim urbanističkim planovima uređenja u pravilu vi imate gdje su god postojeće građevine zgrade takozvanu zonu dozvoljene rekonstrukcije, odnosno poboljšanja namjene prostora. Ta zona dozvoljene rekonstrukcije i poboljšanja namjene prostora dozvoljava isključivo, kao što to sam naziv kaže, rekonstrukciju postojećih građevina, ne dozvoljava rušenje
građevina i gradnju novih građevina, pa makar u istim gabaritima, vi na taj način izravno odvraćate investitora čiji motiv da kupi određenu česticu je isključivo takav da njega zanima mikrolokacija te čestice. A ne sama građevina. I vi njega praktički onemogućavate u investicijama i vi zapravo odvraćate investitore od zanimljivih projekata. Mi smo to još 2010. između ostaloga izričito kazali, pa ću vam samo kratko pročitati, ovo je vrlo bitno. Planiranjem takvih zona u potpunosti se odvraćaju potencijalni investitori koji nečiju česticu zemlje na kojoj se nalazi određena građevina kupuju radi mikrolokacije iz jednostavnog razloga, jer planiranje investitora obično podrazumijeva potpuno uklanjanje građevine te na njeno mjesto izgradnja nove i funkcionalnije, što vi po ovakvom urbanističkom planu uređenja ne možete napraviti. I to nije problem pojedinaca. Ja često u svakodnevnom razgovoru sa ljudima, ljudi mi iznose svoje sumnje da se pogoduje određeni. Međutim, nije problem u tome. Ovdje se čak ne radi o tome. Ne bih ja rekao da se radi o pogodovanju ovom ili onome. Ovdje se radi o nesnalaženju, neću reći nebrizi, možda nestručnosti, možda su sve to teški izrazi, ali u svakom slučaju... Zar općina nije u nakani da dobije komunalni doprinos? Kad dođe investitor, mora to uplatiti promptno. Slažem se. Zato ja kažem da se ovdje možda radi o nesnalaženju. Ili neznanju? Možda. Možda se radi isključivo o nesnalaženju na koje smo mi upozoravali na sjednicama vijeća. Međutim, mene onda čudi da niti jedan naš prijedlog, da kažem amandman, na sjednicama vijeća u tom smislu ne bude prihvaćen. Iako je on detaljno obrazložen sa svim logičkim i životnim argumentima koje vama spominjem. Zatim imate tu drugi veliki problem prostornog planiranja. A to je da država, odnosno ministarstvo, tjera svojim propisima jedinice lokalne uprave i samouprave da donose dokumente prostornog uređenja. I onda jedinica lokalne uprave i samouprave organizira javni natječaj, odabere se izrađivač projekta, potroši se, ne znam, 200-300 tisuća kuna na projekt, izradi se projektna dokumentacija za određeni dio općine, pa vi imate nekoliko urbanističkih planova uređenja koji su već na snazi i onda imate drugi problem, a to je infrastruktura. Prvenstveno tu mislim na puteve. Dakle, predviđaju se putevi propisane širine 4,5, 5 i više metara, što je u redu i što svatko treba pozdraviti. Međutim, sve o čemu govorimo doneseno je 2010. Sad je 2016. Nijedan od tih puteva nije stvarno, faktički u naravi izgrađen. Znači, imate problem do problema. Ja ću se pitati gospodina Pejakovića vezano za ono što mještane inače tišti. Kažu da nemate dovoljno kanti za otpad i da je prostorni plan veoma problematičan kad treba nasipati plaža. Vi ste turističko mjesto. Sam pojam nasipavanja plaže je jedna čudna definicija. Naime, trošenje novca svakogodišnje, nasipavanje na istim lokalitetima, a da pri tome nisu napravljene minimalne radovi u moru koji bi oplemenili, zadržali taj pjesak, je bacanje novca, ja bih rekao, vreću bez dna. Znači, svake godine se opetuje i nove količine na iste lokacije. Pazite, naglašavam, na iste lokacije. S druge strane, evo dajem primjer Seget Vranjice, imamo plažu na sjevernoj strani i na južnoj strani. Obrazloženje zašto se radi samo sjeverna strana, ne južna, nije obuhvaćeno da je to plažna površina detaljnim planom. Detaljni plan nije izrađen. I jednostavno na fini način te otkanta, a kad gledate broj gostiju koji se kupa na tom prostoru, podjednako ih ima i na jednoj i na drugoj strani. Tako da je to nasipavanje, kažem, pojam koji je vrlo, vrlo fleksibilan, da li treba ga, ali po tehničkim pravilima struke. Kante za smeće? Imate i dovoljno uopće? Smeće, to vam je vrlo veliki problem. Ja moram reći, dobili smo koncesionara koji korektno radi svoj posao. Znači, imamo zeleni otok na ulazu, dajem primjer u Vranjicu, ili
ili još na jednom mjestu u Vranjici, u Segetu jeste dodušena na više mjesta su postavljeni kontejneri, međutim ljudi moraju po kilometar, dva kilometra doći do mjesta gdje deponiraju smeće. Onaj ko se bavi turizmom, a morate znati da je dolje dosta veliki broj objekata koji se s tim bave, ima vrlo veliki problem, praktički bez auta nema šanse, mora prikupljeno smeće koje je on proizveo i kojeg su proizveli gosti odnijeti do toga otoka zelenog, kako smo ga nazvali. Inače, cijena odvoza tog smeća, ja vam moram reći, dosta veća nego što je u Splitu. Logično, manja je općina, treba organizirati, ali usluga baš nije... Ne zadovoljuću po toj cijeni. Gospodin Surić, ali vi imate strategiju razvoja općine Seget 2015-2020? Ko što imamo i prostorni plan. Imate samo sve nešto? Ali... Imamo sve na papiru, samo tih putova koje imamo na papiru od 2010. nijednog nemamo u naravi. Ja bih volio da se prvi takav put od 4,5 metra širine kojeg pozdravljam, za kojeg smo svi koji smo normalni spremni dati svoju zemlju, da se to realizira. Međutim, još uvijek je to sve samo na papiru. Što se tiče same strategije razvoja, ja sam optimist, Seget ima odličnu perspektivu, Seget ima odličnu mikrolokaciju, tu je neposredna blizina priključka na autoput, neposredna blizina zračne luke, neposredna blizina UNESCO ovoga grada Trogira, dobre su trajektne veze, sad smo dobili i tu marinu, zajedno s Trogirom postajemo treći nautički centar u državi, tako da pored tih hotela, Hotel Medena, Hotel Jadran, imamo odličnu turističku perspektivu. Prošle godine je osnovana kulturna udruga Seget 1564. Krenulo se sa manifestacijama, obilježavanjem turističke sezone sa nekim događanjima koji su bili vrlo kvalitetni, koji su bili odlično posjećeni. Imali smo svečani početak korištenja orgulja, pa smo imali koncert mandolinskog orkestra, još jedan koncert u rujnu. U svakom slučaju nešto se dešava i smatram da imamo odličnu perspektivu. Ali sukus ove naše priče večerašnje se bazira na dva problema. Prvo, proračun koji nije razvojni i drugo, problemi u prostornom planu. Ako mi dopustite, samo ću kratko još što se tiče ovoga drugoga problema navesti jedan apsurdni primjer. Dajem 2 minute. Evo minuta. Evo, imate u Segetu, spomenuo sam Hotel Medenu, Hotel Jadran, pa je red da spomenem i turistički kamp Seget. Urbanističkim planom uređenja Seget centar. Za to područje je predviđena zona društvene namjene te golemi parking prostor. Vi morate imati u vidu da je turistička djelatnost zapravo izvozna djelatnost. A urbanističkim planom uređenja je jedan turistički kamp koji se prostire na možda 20.000 metara kvadratnih predviđen kao zona društvene namjene te je predviđen golemi parking na njemu. E sad ja vas pitam, kome je u interesu da se u toj zoni doslovno uništi turizam? Jer, a od toga jedino živite praktično. A od toga jedino živimo. Jer svakodobni vlasnik toga turističkog kampa, on planira određene investicije za budućnost. On više ne može na tom području planirati ništa što je vezano za turizam, jer jednostavno ne može dobiti dozvolu. Vi u zoni društvene namjene ne možete izgraditi 5 bungalova da biste proširili kapacitete ili da biste povećali nivo usluga na jedan veći nivo ili da biste... Sutra je uposlili mještane. Tako. Da. Gospodin Pejaković, ja ću vas onako kratko pitati za sam kraj. Vaša vizija Segeta. Seget je turističko mjesto, imate taj dio Zagore koji nažalost nema baš neke infrastrukturne riješene probleme, apsolutno. Kako vidite taj vaš kraj u budućnosti? Što bi mu trebalo? Ja mislim da nam prošlost govori puno o mogućnostima za budućnost. U jednoj analizi klimatskih uvjeta u kojima živimo na prostoru Mediterana, prostor između Segeta i Primoštena je ocijenjen sa najvišom ocjenom, kao najzdraviji prostor. Dakle, imamo idealno, bogom dano područje, za razliku od drugih gradova. Doduše ovdje na području Splita, to ne mogu reći, to je isto pravilo kao i tamo, imamo divne plažne površine. Rješavanjem infrastrukture, kanalizacije, riješit ćemo i kvalitetu mora,
koja je već upitna u zadnje vrijeme, jer koncentracija je stanovništva, pogotovo ljeti, jako velika. Kad ne bi ništa radili, upropastili bi taj dio. Dakle, idealne uvjete imamo, samo se treba malo organizirati. Ali dodao bi ovo što je moj kolega Mile spomenio, problem, evo recimo, ne znam, kulturnih događanja na prostoru Segeta. Mi smo grupa građana to organizirali. Da. Nikakva inicijativa sa strane općine nije došla. Zašto? Ocijenili smo da moramo dati neku nadgradnju, da moramo neke stvari maknuti. Nema problema, mi i sad želimo da se općina kooptira i uključi u taj dio skupa s nama. Jer i onaj sastavni dio područja na kojem živimo. Ona bi trebala biti pokretač. Pa, hvala Bogu. Imamo idealne uvjete, treba sustavno postaviti neke ciljeve i zadatke sa rokovima, to stvoriti kao preduvjet, ali od klimata do drugih stvari imamo idealne uvjete za razvoj. Da. A sad vas čeka 2017, još nešto malo više od godinu dana, izborna godina, hoćete li ponovići ovaj izbore? Moramo se dogovoriti. Mi imamo sreću što na našoj listi nitko ne boluje od taštine i sasvim je svejedno ko će biti nositelj liste na idućim izborima, hoće li to biti ja ili će biti neko od mlađih kolega, još se moramo dogovoriti, ali svakako zaboljitak općine. Nastojim da sve to skupa bude ok. Da. Mi ćemo i dalje pratiti vaš oporbeni rad. Hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, zahvaljujem vama. Pratili ste emisiju Aktualno, te vas naravno i dalje pozivamo da ostanete uz program Televizije Jadran. Udao nastavak večer vam želim uz laku noć.